Oprosti! A šta mi nisi rekao? Znači što se tiče samog Svetog Nikole, ovo je od 95. je obnovljen taj običaj polaganja vijenca i hvala Bogu, evo, mi u Šibeniku imamo i najbolje ove prirodne predispozicije za to napraviti, jer kad usporedimo sa Splićanima koji su na Katalinića Brigu, oni ne isplivavaju uopće, onda je ovo naše itekako dobro i atraktivno za sve one koji prisustuju ovoj ceremoniji. Dakle, tradicija je da se izađe sa brodovima. Banka kanala, jedino je prošle godine radi cijele ove situacije smo tu u Šibenskom zaljevu položili vijenac. Ali evo, ove godine i nadam se puno idućih godina ćemo se držati ove naše rute vanka. I naravno svim pomorcima čestitka. Točno, čestitke za njihov blagdan, a kažem svima onima koji su nažalost izgubili živote i nestali na moru, sada na današnji dan ih se sjećamo sa tugom, ali i sa ponosom, jer naši pomorci su jedna od najboljih stvari u Hrvatskoj. Sjećamo, pravimo uspomenu na njih, bacamo ovaj vijenac svjetni da izreknemo vrijednost i ljepotu svega onoga što su oni živjeli, što je njima bilo sveto i što su nama ostavili u nasljeđe. Uputimo svoje molitve Gospodinu. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Kruh njima, Gospodine, svjetlost vječna svjetlja njima. Počivali u miru. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.